Izuzetno ukusan ljetni recept, svakako bolji nego klasični tzatziki. Brzo je gotovo i odlična ideja za lagani ljetni ručak ili večeru. Krastavac oko 350 do 400 grama, pet grama soli. Sve dobro promiješati i ostaviti 5 minuta na sobnoj temperaturi da krastavci otpuste višak vode i gorčinu. Dvjesto grama krem sira, 2 češnja češnjaka protisnuti ili nasjeckati. Opcija ako imate pola male žličice sušenog kopra, netko kaže mirođije. Malo papra, malo ekstra djevičanskog maslinovog ulja, žlica limunovog soka. Slobodno poslužite odmah ili još bolje potpuno ohlađeno iz hladnjaka. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za razne umake, dresinge, salate i slične recepte koje ste možda propustili, a volio bih da ih isprobate.